Rođenjem naš vid nije u potpunosti razvijen. On se nastavlja razvijati sve do 8. godine života. Zbog toga nam je izuzetno važno da već u najranijoj dobi prepoznajemo poteškoće vida i da pravovremeno možemo započeti s liječenjem. Roditelji mogu primijetiti smetnje kod svoje djece tako što ona učestalo trepću, škilje, trljaju oči, oči im znaju biti crvene, suziti, jako se primiču različitim predmetima. Kada govorimo o školskoj djeci, ona vrlo često imaju određene glavobolje. Mogu recimo mijenjati slova ili pojedine brojke. Neka djeca imaju urednu vidnu oštrinu na jednom oku, dok na drugome postoji određena refrakcijska greška, pa takva djeca zapravo nemaju nikakvih smetnji, niti roditelji to mogu primijetiti. Zbog toga je u Republici Hrvatskoj preporučljivo da se prvi pregled djeteta koji nema nikakvih smetnji obavi već sa 4 godine. Ne smijemo zaboraviti niti stariju školsku djecu, jer se primijetilo da danas, zahvaljujući modernim tehnologijama, prije svega mobitelima, računalima, tabletima, sve češće imamo djecu sa kratkovidnošću.